Središnji prosvjed u organizaciji Hrvatske udruge sindikata održat će se 15. rujna na Zagrebačkom trgu Bana Jelačića s početkom u 16 sati. Najavili su danas na konferenciji za novinare u Varaždinu voditelj Zagrebačkog ureda HUS-a Mario Iveković, koordinator HUS-ovih sindikata za grad Zagreb Tomislav Kiš, te predsjednik regionalnog industrijskog sindikata Siniša Miličić. Glavni razlog prosvjeda je nezadovoljstvo velikog broja građana najviše mjerama koje je vlada donijela u ljetnim mjesecima, a zatim se to nezadovoljstvo i povećava svakodnevnim čitanjem o aferama, krađama u državnim tvrtkama, u državnim službama itd. I građani su uvjereni i tražili su od nas da nešto takvoga poduzmemo, da nije najsretnije rješenje bilo vođenje kriznog poreza, nego da se treba u cijeloj državi uvesti red, pa je jedan od naših najbitnijih zahtjeva upravo borba protiv korupcije i kriminala. Mi smo svjesni da se ne može ukinuti krizni porez, a da se ne nađe sredstva. Međutim, kao što smo već nekoliko puta rekli, samo da se prestane par mjeseci krasti, odmah bi se proračun podebljao. Koristeći svoje legitimno pravo na prosvjed, a uvažavajući stavove svog članstva i brojnih ozlojađenih građana, Hrvatska udruga sindikata izlazi na prosvjede s još nekoliko zahtjeva. Vraćanje PDV-a na stare vrijednosti, zatim oslobađanje od PDV-a osnovnih namirnica koje su potrebne za život, pa i knjiga. Zatim, moram se podsjetiti, stimuliranje osobne potrošnje. Naravno, gledajte, cijeli svijet se bori protiv krize stimuliranjem potrošnje, Hrvatska vlada kriznim porezom. Dakle, to je, očito je već, pa nisu valjda ekonomisti u cijelom svijetu loši, jer to pokazuju na kraju krajeva i rezultati nekih država koje su počele iz krize izlaziti. Prosvjedi bi vladi trebali dati do znanja kako se ne mogu ponašati kao da su sami na svijetu, istaknuo Iveković, naglasivši kako u prosvjedima neće biti sudjelovanja političkih stranaka. Također, Iveković nije htio kalkulirati s brojem prosvjednika, no pozvao je sve građane da pokažu svoje nezadovoljstvo, jer vladine mjere tiču se svih, a ne samo članova sindikata. Također je istaknuo kako ovaj prosvjed za cilj nema smjenu vlasti, već promjenu njenog ponašanja. To ne znači da ćemo mi štititi ovu vladu. To ne znači da mi kažemo da ova vlada radi dobro. Ona ne radi dobro. I ako ona padne, ako ode, mi nećemo plakati. Ali ne smije cilj prosvjeda. Ne možemo mi zvati veliki broj građana da podrži smjenu vlade. Ne, mi ih zovemo da podrže ukidanje kriznog poreza, promjenu ponašanja u državi, na kraju krajeva i rješavanje nekih nepravdi iz prošlosti. Obračun s korupcijom i kriminalom ne može ići bez napokon obračuna sa pljačkama i u pretvorbi i privatizaciji, uz ovo što se sada nasitno krade po državnim firmama. Dakle, to su ciljevi. Ako će radi toga pasti vlada, apsolutno nećemo imati ništa protiv.